vermut torta sastojci kore, x4, 5 belanaca, 5 kašika šećera, 3 kašika mlevene plazme, 2 kašike prezle, 2 kašike kakao, 1, 2 kesice praška za pecivo za fil, 20 žumanaca, 5 celih jaja, 25 kašika šećera, 300 g margarina, 300 g levene plazme, 300 ml kisele pavlake, 100 g milke, 100 g bele milke, 300 g krem šlaga, 300 ml mineralne vode, priprema umutiti belanca u čvrst šampa, postepeno dodajte šećer. Kad se lepo umuti smanjiti mikser pa dodati kakao, prezle, plazmu i prašak za pecivo. Sjediniti pa pasipati u pleh koga ste obložili papirom za pečenje. Peći na c oko 10 minuta. Umutiti još tri identične kore. Ohladiti. Za fil je potrebno da žumanca i jaja umutite penasto. Dodajte šećer i mutite dok se masa ne udvostruči. Skuvajte fil na pari i ohladite. Margarin umutite penasto pa dodajte hladan fil. Sve izmiksati pa dodati mlevenu plazmu, kiselu pavlaku i iseckane čokolade, crnu i belu. Krem šlagu mutite sa mineralnom vodom. Filovati: kora, žuti fil, šlag, kora. Dekorisati po želji. Uživati u divnom ukusu. Prijatno. Za najnovije recepte kliknite zvon, like i subscribe.